Vojnik studija. Snima se film za djecu Gen 4. Predstavljamo vam riječ za život. Jednu riječ koja grli cijeli svijet. Nakon što je izabrao 12 apostola, Isus se spušta s brda i zaustavlja se na mjestu gdje se okupilo veliko mnoštvo ljudi koji su došli iz raznih gradova da ga slušaju. Tada počinje govoriti o kraljevstvu nebeskom i objašnjava kakvi moraju biti oni koji tamo žele živjeti. Morat će naučiti ljubiti uvijek, u svim prilikama, i zbog toga će biti puni radosti, to jest blagoslovljeni. Apostol Matej u svojem evanđelju piše nam Isusove riječi. Blago milosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. Ali što je milosrđe? To je ljubav koja uvijek oprašta, kao što Bog čini s nama kada učinimo nešto pogrešno. Da, gledajmo sve ljude s ljubavlju koja oprašta, kao što nam je pokazao Isus. Onda, kada je susreo onu ženu koju su ljudi htjeli ubiti bacajući kamenje na nju, jer je promijenila muža bez njihovog dopuštenja. Ali Isus koji ne želi da itko bude ubijen, oprašta joj, jer on je sin milosrdnog Boga koji uvijek oprašta. Jasmina iz Australije nam je ispričala: svaki dan u školi živim iskustvo praštanja. Sa mnom u klupi sjedi Lovro koji mi uvijek nešto pokosi. Jednom je ukrao moju pernicu i puno sam se borila sama sa sobom, jer sam bila ljuta na njega. Ali kasnije sam se sjetila kako Isus želi da ljubimo čak i neprijatelje. Pa sam mu oprostila. Nakon nekoliko dana moja majka je došla razgovarati s učiteljicom, koja je časna sestra. I ona joj je rekla: vi imate anđela u kući. Vaša Jasmina mi puno puta pomogne da iznova započnem ljubiti. Ona je tako strpljiva s Lovrom. Gledajmo sve ljude s ljubavlju kao što čini Bog. On nam uvijek oprašta jer zna sve lijepe i dobre stvari koje su u našim srcima i čeka da ih pokažemo.